Mi smo tu u Zagrebu i u Hrvatskoj zadnjih dana svjedoci ovih nasilnih smrti koje potresaju Hrvatsku. Dolazite iz Bosne i Hercegovine i koliko vidimo to neko mafijaško bratstvo i jedinstvo je sasvim na dijelu. Kako vi komentirate ove događaje u ovoj tranzicijskoj Hrvatskoj? Nije puno drukčije ni u BiH da se stvar tako otrgla kontroli. Pa mislim da je to strašno da se ubija ovako, dakle ljude, jer kao što je ovo sa Pukanićem i drugima Hodak, mislim da je to strašno. Mislim da je država ipak sada ovdje reagirala, mislim da je dobar znak da su ovi praktično uhvaćeni i da je to zatvoren krug ovi potencijali ili krivaca za Pukanićevo ubojstvo. A što se tiče zla, znate, za zlo je, gospodine Stanković, za zlo je dovoljno da postojite. Zlo ide samo od sebe, ovo nije nikako moraliziranje, a da dobro se morate truditi. Prema tome, zlo se širi, zato su važne institucije, zato su važni i zakoni i sankcije, zato je važan odgoj, zato su važni mediji. I zato ja govorim vama, volio bih što radimo, za mene jedna najljepša rečenica, volio bih kad bi se mogla negdje mi na koncu života reći da je prošao svijetom čineći dobra. Bez dobra sve ostalo propada. A zlo ide lako, znate, zlo je prisutno i ne treba zatvarati oči pred tim. Ali zato je važno da se borimo za dobro, znate. Je li današnje društvo humanije nego ono što je bilo prije 20 godina? Kako se vama to čini? Pa sad teško je to uspoređivati. Dakle, evo, imamo aktualne primjere koji će reći nije, jer nekada nije bilo tih naručenih ubojstava, ne u tolikoj mjeri. Dobro, s druge strane, možemo reći država je ubijala po narudžbi. Da, ne može se to uspoređivati. Ono je ipak bilo totalitarni sustav, je bila potpuna kontrola, policija je imala apsolutnu vlast, znate, to nije uopće usporedivo. Ajde sad, to je šira tema. Mi smo proživjeli, znate, naša generacija je proživjela 3 velike epohalne promjene. Dakle, to je promjena jedne države, nastanak druge, u BiH još tako je specifično i Hrvatskoj. Dakle, promjena jednog sustava, u drugi, to je za jednu epohu, i treće došao je rat. Nadam da je to, previše je to, znate, odjednom, ali to je tako i treba, zato je važno da... Dobro, evo, ponovno pitanje, je li društvo danas humanije nego što je nekad bilo? Što mislite? Pa jesu, veće su slobode, pa se ne zatvara se tako, znate, čujte, vi ste, kad to govorim, to je opet, nemojte, otvorit ćemo težu temu, vi ste rekli već, država isto ubijala, znate, prije. Država je eliminirala, nije bilo u tome smislu slobode, znate. Da, postoje državni terorizam. To je bio isto državni terorizam, znate, Stalin je ubio 20 milijuna ljudi na čistu miru, znate. Mislim, prema tome, znate, to uspoređivati, danas ima toga, ali to ima svađa. Ali s jedne strane, a budimo iskreni, s jedne strane je to bilo tako, postoji taj državni terorizam, međutim, s druge strane, opet, ili se radi o samo našem nekom sentimentu kad se prisjećamo tih razdoblja, pa kad se prisjećamo kao Bibić BiH i Sarajeva i sve gleda idealno nekada što je bilo. Iz tog kuta gledanja se ispada da je bilo nekad bolje. Čujte, nije bilo, jer pazite, tada se nije smjelo ništa. Znate, recimo kad govorimo o naciji, vjeri, u javnosti se nije smjelo potencirati ništa. Pazite, ako je, ajde sad, to je nova tema, ali moramo se vratiti na napredak, volio bi da malo vaše gledatelji barem kratko informiraju. Evo, za sam kraj. Znate, ako je tako bilo dobro, da su jedinstvo, kako je moguć bio ovako težak rat? Ako je to sve tako bilo lijepo, znate. Ja znam, i u Sarajevu su govorili u početku rata, ja sam rekao, znate, nakon Vukovara ljudi još, sami se još neko raspravlja, hoće li biti rata ili neće biti rata. I govorili mnogi u Sarajevu, sad da ne govorimo o drugima, u BiH, naravno, tamo je forsirano takozvano bratstvo jedinstvo, mislilo se neće biti, svi su govorili neće biti rata, ma čovječe Bože, mislim, ne treba biti naivan, znate. Dakle, tako da, nije, znate, ja mislim da nije usporedivo, bez obzira, ja ću reći, evo, bez obzira kako je sve poteškoće, ne relativizirajuće ništa, ali nije usporedivo prije i sada. I nije ni život, ja znam, teški, ima puno, da ima neke su bile stvari dobro riješene prije, hvala Bogu, nije ništa samo crno i bijelo. Nije sve jasno, nije crno i bijelo. Vi kažete da nije lako živjeti u Bosni i Hercegovini, možemo za kraj to prokomentirati, zato jer ste svi tamo u BiH pomalo fundamentalisti i svi želite da oni drugi budu vaše vjere i nacije. Kako u tom okružju živjeti? Hoćete da ja kažem još par samo informacija o napretku, ako pa evo onda ćemo to, vi se vratiti s tim pitanjem. Dakle, jesmo fundamentalisti u tome smislu da bi svaki čovjek želio ovdje, to je sasvim razumljivo, da svi ljudi budu njegove vjere, nacije, boje kože i tako dalje, jezika, šta god hoćete. I samo je pitanje tu granica i pitanje realnosti. Već smo rekli, znate, pa šta sad ja, ne mogu ja se ponašati kao da, ne znam, da su svi Hrvati ili katolici ili tako da. Mislim, naprosto to je realnost. Napredak. Napredak, 100 godina stari, bio je ukinut 49. Skraću ono da ne odlazimo u daleku povijest, Ni nemamo vremena, upozoravaju da je kraj emisije sam. 90. je obnovljen, dakle ono, evo, kao jednu pozitivnu priču, znate, mi imamo preko 55
koje kakvi sastava, grupa, folk grupa, zborova i tako dalje. Imamo, 2 radnja držimo u Sarajevu, sad biskupiju ja sam pomenuo Vrhbosnu, imamo u Varešu. Dakle, 3 lista izdajemo, organizirali smo od 90. Imate i probleme, ako se ne varam, sa nekretninama u Zagrebu, međutim nećemo sad stići o njima. To ćete morati svojim šarmom na političare s kojima pregovarate u Zagrebu i gradske oce riješiti. Drago mi je da smo u ovom ozračju razgovarali o BiH. Vi sami procijenite ako vam ponude mjesto gradonačelnika i kažete već da imate odluku, samo ne želite ovdje priopćiti, je li bi to bilo pametno ili ne. U svakom slučaju i vama, svim Sarajlijama, svim ljudima u Bosni i Hercegovini želim što se kaže miran život, ne suživot, život. Hvala lijepo.